Propast Venecije. August Šenoa čita Lidija C. Smith. Lagunom lebdi mir, lagunom dršće zlatna mjesečina, draguljem blješti mora šir i tajnim šaptom pljuskala pličina. U bijelih kulah svjetlilo se vije, kroz gotski trijemti žarki mlađak sije. Dragotan hladak povrh vala diše, a jarbol broda lagano se njiše. Časomice ti javlja mjedeni bat, sred tihe noći kasni sat. Oblačak prhnu minu mjesečina, lagunu tamnu prekrila tišina. Još gdje lukom svjećica tumara, još gdje čuješ pjesmicu brodara. Il mukli šumor mora izdaleka, ko da ti bruji davne slave jeka. A pjesma gine, šumor vala mre i tiho tamo opet sve. Al u noći strši veličajno, strahotno silno čudovište tajno. Tajanstveni divje mermer zagonetka, kamenita iz mora nikla spletka. Sred vreve silne crnije talasa, nepojmiv svijetu tisućljetan zglob, tjelesina divotnog gorostasa i slave hram slobode krvav grob. Venecijom to grdno čudo zovu, na svijetu nema jeke tomu slovu. Kamo god tisneš smjelu plav za ludu, na svijetu nema para tomu čudu. Ribara šaka ote vilin dvore, bjesnoći morske svjetoborne pjene. Ribara šaka sazda mermer gore, vrh plitka pijeska nebotične stijene. Ribara šaka satre zid Bizanta, na svetoj Sofi razvio Marka stijeg. Ribara šaka stjera kod Lepanta, Allaha lađe sve u krvav bijeg. Što zalud kušo holi Perzijanac, ribara šaka skova moru lanac. Pučinom svjetskom vlada barja klava, od krune više vrijedi zlatna kapa, njoj klanjaju se sultan, car i papa. Al noć je tiha, noć je tajna, nijema, pod njenim velom zlatni lav sad drijema. Ne budi mi ga, jer kad sila rukne, od užasa će morsko dno da pukne. Ne budi lava, oblak minu, što ono noćnim svjetlom sinu. Dužinom kopna povrh suhog pijeska, čudnovat nise glatkih cijevi ljeska. Neumitno kod tvrđave margere, baterije se rede s ankilota, prot Mermergradu crna ždrijela pere, krilašu lavu gozdena strahota. Napoleon, da, mali korzikanac, na rtu mača nosi svijeta kob, on mletačkom divu kuje lanac, Napoleon Veneciji kopa grob. Pred duždev dvorom stoji stražanin, na silna prsa pao dugi brk, gorostas čovjek, žarka oka mrk. Ej, čije li si kršne majke sin, da mletački mu biljeg na klobuku, pohaljeni se mlečić vojnik kaže. Ne, biljeg, puška, ruho, sve to laže. Ne rodili ga mleci dvori sreće, već slavski krš, već ropstvo, bijeda, nužda. Dalmatin vojnik čuva velje vijeće, manina čuva mletkom svijetlog dužda. Ta takovu mu daše zapovjed, gorostaš čovjek, golubinja duša, glavara svoga vazda vjerno sluša. U silni zvonik upro mrki pogled, pa onda dalje crnim okom krene, gdje povrh mora zlatni mjesec sjeva, gdje valovje se igrajuć prelijeva. Štal ono traži na kraj bijele pjene, daleko dalje letila mu miso, kameni tusnu javlja mu se kraj, kućarica gdje majku svoju siso, sred maslinica kršan skroman raj. Pred kućicom mu mlada žena sjedi, plemenito joj oko morem bludi, ko ovaj mramor obraz joj blijedi, čedance milo drijema joj na grudi. Mladići drugi skaču podno griča, vragoljasti se oko sestre zgrnu, a sestrica tuj čuva kozu crnu. Starinsku bajku maloj braći priča, i pjesmu im je na to zapjevala, ah, glas joj ređbi golubinji guk, divotno dršće diljem morskog žala, Hrvatice joj pjesme slatki zvuk. Taj zvuk mu zvoni iz tisuće pjesama, tim glasom pjeva on sred Božjeg hrama. Čuj, odbi ponoć, mrk se junak prene, uminuše ispred oka mile sjene,
Ne rodili ga mleci dvori sreće, već slavski krš, već ropstvo, bijeda, nužda. Istisnu pušku čuva velje vijeće, manina čuva, mletkom svjetla dužda, jer takovu mu daše zapovijed. Tek tajnom munjom zjenica mu sjala, tek tajnom suzom smuti mu se gled, a tajna suza na kamen mu pala, da prenuli se u svijest jadni rob, jer suza zvijezdom usred robske tmine, da pečeli mu srce ljuta kob, te sve se bol u vreloj suzi vine. Junače mrki, mani mi se jada, gle kako svijeća duždeva se žari, tu sjede silni tvoji gospodari. Oh, 300 puti njima je gore sada, usplamtiti će tajni plamen srca, slobode dahom sin će tvoj da diše, al gospodari tvoji nikad više, ti čuvaš svjetlog dužda živa mrca. Sred zlatne sobe dršće voštanica, po slavnih slikah slabo svjetlo pline, tu sjede ljudi zdvojena blijeda lica, života krvim kao žižak gine. Tek žarko oko užasno se vrti, ko bolesniku u tren strašne smrti. Kadifa rujnan iz rame im pada, a zlatnu kapu nosi od njih jedan, nu, ko što svi i on je blijed i bijedan. Venecije tu i slavne sjedi vlada, senat i dužd sve kipi od kamena, republike tu zbori duša sva, vladari danas, sutra, Bog to zna, vladari danas, sutra možda sjena, kadifa krpa, zlatni rog rugavet, republika tek smiješna mrtva avet. I reče dužd, a riječju uzdisaj se zove, sred strašne noći sad vas skupih ove, sve što za dobe volje naše sreće, pri vijeću nikad nije bilo svijeće, al zakon stavni mijenja prijeka nužda. Senatori, još jednom čujte dužda, nad otadžbinom smrtni visi mač, vladara srva pritom ljuti plač. Još jesmo svoji, još te roblje nismo, Napoleon vam šalje pismo. Vi pitate što traži od nas franak, da lađe naše savez, vojsku, danak. Drugačije piše sablje njegve rt, od nas traži, čujte, našu smrt. Kraj nek je sada, veli vašoj sili, ne budite već što ste nekad bili. Rastrgnite mi barjak zlatno glava, ni dužd vam ne smije više biti glava. Sve pokrajine da mi odmah date, sve zlato svoje slike i fregate. Ne vladaj ocad boljarska već ruka, nu žezlo nosi bijesna rulja puka. Potpišite da moje roblje sviste, to pište ili će topa planut plamen i povrh kama neće ostat kamen. To reče dužd i niš ne reče više. Na stolicu se zlatnu zdvojen spusti, još slabi drhtaj vidiš mu na ustih. A vijeće sjedi, drhnu, jedva diše, ali sred mrtvaca plamen mladić skoči, strelolike mu zaigrale oči. Venecija da sama smrtci sudi, Venecija da sama smrtci piše, da sama tisne nož u svoje grudi, na samrti kliknu, mene nema više. Mladića žaru prosti svjetlo vijeće, al krv mi žeže grdna ta sramota, gdje nitkov silnik vođa sankilota, na zlatni grb nam takvo blato meće. Ta gdje smo? Jesmo li još u onom gradu, što rodi slavnog Donalda Henrika, Bizanta silnog koji satre vladu? Alviza jesmo li sinci močenika, ne pamtimo li Lovre već Marčela, ni Zadra tvrdog, niti Dardanela. Lepanto, Cipar, Jakin, Famagusta, to sve da san je samo, tlapnja pusta. Senatori, oj dište oči gori, što ovi zlatni pričaju vam dvori. Davninu našu, diku, silu, slavu, zar nije strah vas da će zlatni svod na plahu našu su vratice glavu? Djedova slavni satr tropski plod, u lance da se skuje domovina? Ne, nikad, 1000 puti velim ne. A naše ropstvo vlastita krivina, zar nema nikog da za dom svoj mre? U tvrdoj luci galije nam stoje i plemstva skupit će se četa smjela. Od topova se tvrđavice roje, Hrvata vojska još nas čuva cijela.
Ja velim rat, nek kucne Marka zvon, ili mleci mrtvi, ili Napoleon. Zašuti malče, planu sjeda brada, bezobzirce ti strijele siplju usta, oluji nalik kipi krv ti mlada, i zvijezda hvata ti se ruka pusta. Ti veliš rat, i ja bih reko rat, al ponoć već nam javlja onaj sat. Uminuje je zlatne sreće dan, strahotan, smrtan, sprema nam se san. Venecija i meni je u grudi, ja ti znadem kakvi bjesmo ljudi, i moj je morem nekoć sjevo mač. Junaci gdje su, reci, oni stari, sa koji grad taj širom svijeta slovi, vojskovođe i smioni mornari. Ah, naša krv se malče izjalovi. Vaj, slutim dome, puna ti je mjera, sve nemaš nego vojsku falijera. Sve naše kopno otela nam buna, a vjerom krenu saveznik naš car. Niš nije naše nego ta laguna, ti rat još vičeš malče u taj par. Hrvati, jesu li malče naša krv? Venecija jel Dalmatincu dom? Dalmatin bio samo kukav crv, tek sluga naš, tek rob na kršu svom. Tuđinac da ti spasi ovaj grad, oj malče, mlad si, vele mlad. Krvnika četa da nam ugrad crne, da satre crkve, zlatne dvore nam, da vitlajuć se usred magle crne, nad svetim Markom liže krvav plam, da žarko zrno mletke nam rastreska, od taca slavnih razbiv groblje milo, da tude bude što je nekad bilo, sred pusta mora pusta hrpa pijeska. Venecijo, oj divni dome moj, vjekovita ti svome rodu čast, nam valja mrijet, al ti bar slavna stoj. Venecijo, ti ne smiješ past. Spomenik budi, budi mermer san, čarobita bud knjiga čovječanstvu, da možda poslije noći dođe dan i nova zora tvomu veličanstvu. Senatori, ja velim mir, al kao bura brujilo u šir. Ne, nikad, 1000 puta ne. Nek radije u prah padne sve, pomagati će vojska sva Hrvata, nek svaki od nas pušku sablju hvata. Sam svijetli duž nek plemstvo naše vodi, il k smrti, il slobodi. Čuj, jel oluja, jel grom, od bure dršće duždev dom, a svana čuješ divlju viku, i čuješ psovke, čuješ riku, silovit urlaj, mukli žamor, nepojmiv bijesan štropot, i trusi prasak, lomi topot. Tad dužd će skočit blijed ko mramor, otvorit prozor, krvna zora, vrh širokog dršće mora. Strahote, svijeta silna vreva, po Markovu se trgu lijeva, i ko kad pako iz dubine Silesius i bijesnu rine, odasvud grnu nove čete i viču, kunu, bjesne, lete. Oj dolje duždi velje vijeće, krvnici kruti pučke sreće, tirani dolje, dolje varka, apostoli vi svetog Marka. Da, prokleta vam vaša zloba, senat vam bio proklet vaš, sad puće vrata ropskog groba, jer grad je naš, oj grad je naš. Čiji grmi ovaj strašni zvuk, Venecije je ovo puk, da, ropski ovaj plahi crv, vladara svojih traži krv. Ko kad zatutnje burne vode, sloboda, grme momci bosi, a na čelu im stijeg slobode, Hrvaćanin gle vojnik nosi. Hrvaćanin, ta jel moguće? On samo bubnju puški vičan, slobode tuđe vjesnik dičan. Da, u njem ima krvi vruće, probudio se mrki sin, slobodu i on zase prosi, pred silnim svijetom zato nosi, slobode stijeg Hrvaćanin. Tad bljednu dužd i silna suza niz gospodskom u lice spuza. Sad, braćo, nema mletkom nade, na bunu sva se vojska dade, i građanstvo se buni sve, perdicio tua Izrael ex te. Izgrabi pero, zgrabi pismo, potpisa zator zavičaju sam, zavrisnu, jao, svoji nismo, na tvrdi srušio se kam. Daleko mukli valovi se ore, Veneciji grobnu pjesmu pjeva more. Venecija pade, kruna morske vlasti,
bez povratka u zabit minu gluhu. Venecija pade, morala je pasti, na pijesku temelj stajao tek suhu. Sva vlast joj bila šaka velikana, sva sila samo krvni trepet strah, iz orijaškog divnog mermer stana, vjekovitoga ropstva diso dah. Svu slavu gradila je tuđom krvi, a vlastit puk joj slavni, bijedni crvi. Vjekovit jedan tek je temelj vladi, na puka srcu kad se slavu gradi. Ko sjajna školjka prazna bez života, što bura baci na brijeg suhi mora, stajaše tvoja čarobna ljepota i veličanstvo mrtvo zlatnih dvora. Spomenik ljudske slave ti si vječit, vjekovite si pravde svjedok riječit. Sred blistavila morskog zbiljski san, al svanu zora došao ti je dan. Iz valovlja ti zvone divni glasi, Venecijo i opet slobodna si. Ne krvna zvijezda povrh burne vode, ne puk u tvome užas, trepet strah, već zlatan trak u suncu si slobode, što roda silnog složni užga mah.